I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want to be. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u još jednoj emisiji Mogu sve. U Općoj bolnici Karlovac početkom kolovoza su prvi put krenuli liječiti bolesne zglobove matičnim stanicama i trombocitima iz venske krvi. Nove su ovo metode koje je uveo doktor Damir Čačić, a pacijenti se odlično osjećaju. Pacijentica Marica već 3 godine ima problema s koljenom. Bolovi su bili sve veći te je bila odličan kandidat za ortobiološko liječenje novom metodom trombocitima. Do sada je dobila 3 plazme i odlično se osjeća. Ja sam već od prve osjetila neko lagano olakšanje, isto manje umora toga i sada od ove druge isto bolovi su mi dosta se smanjili koljeno. Znači svakih 7 dana idete na terapiju? Da. Dr. Damir Čačić prvi je uveo ovakve metode u Opću bolnicu Karlovac, te nam je pojasnio i razliku u liječenju. Ova prva pacijentica s kojom ste razgovarali, koja je dobila injekciju u koljeno, znači radi se o problemima sa lijevim koljenom. Ona je došla u našu ambulantu sa tegobama koje traju unazad 3 godine. Gdje se njoj javljaju noćni bolovi koji ju bude iz sna i remete joj kvalitetan odmor, te tokom dana i navečer koljeno ponekada otiče nakon rengenske obrade i specijalnih rengenskih snimki koji se rade u našoj ustanovi. Smo u biti vidjeli da se radi o početnim promjenama propadanja koljenoga zgloba, gdje se ovdje sa unutrašnje strane lijevoga koljena vidi da izrazito je koljeno u naporu i da se tu brže troši hrskavica nego na ovom vanjskom dijelu koljena, te u biti je pacijentica idealan kandidat za naše ortobiološko liječenje, odnosno za novu metodu koju mi radimo u Karlovačkoj bolnici, pa i pacijentica je planirana, znači, za liječenje putem dnevne bolnice naše kirurgije za 3 injekcije plazme bogate trombocitima. Ona je do sada 2 injekcije primila, navodi da su noćni bolovi manji i da koljeno više ne otiče i danas je još predstoji 3. injekcija u koljeno. Evo, što nakon te 3. injekcije? To znači li to da je pacijentica izliječena ili što? Nažalost ne. Osteoartritis do danas se ne može izliječiti, on se može usporiti i to je u biti i to je veliki pomak u odnosu na prijašnje liječenje. Mi očekujemo na ovako niži stupanj oštećenja, ovo su početni do umjereni stupnjevi oštećenja koljena, očekujemo da će ova pacijentica bez tegoba biti 1 godinu dana. Jer trombociti svoj vrhunac djelovanja postižu nakon 3 mjeseca što su u koljenu i jednostavno mehaničkim trošenjem i silama unutar koljenog zgloba te stanice se raspadaju i otpuštaju faktore rasta, medijatore, upale, odnosno sve one blagotvorne tvari koje djeluju na hrskavicu i na njezino očuvanje. Ja najlakše pacijentima nekako objasnim da smanjujemo kiselinu u koljenu koja oštećuje njihovu hrskavicu i tu su trombociti ključni i otprilike 1 godinu dana oni mogu izdržati u koljenu. Kroz te 3 doze koje pacijent dobije u koljeno, on primi otprilike 1 milijardu tih stanica trombocita i oni su dovoljni za 1 godinu dana. Nakon 1 godinu dana pacijent ide na terapiju održavanja, znači on može 2 puta
godišnje dobiti po još jednu injekciju trombocita unutra, da se ta pozitivna atmosfera, odnosno ta kiselina, kako ju ja pacijentima kažem, održava stabilnom, tako da su oni bez bolova i bez otoka. Ali definitivno nisu izliječeni. Znači postupak se ponavlja zapravo? Postupak se ponavlja i na taj način u biti želimo produljiti životni vijek njihovog zgloba, tako da oni što duže žive, jel, sa svojim koljenom. Evo ide Ugodić. Evo ga. Onda iz sustava se ispusti zrak. Počnemo staviti. I sad u špricu navlačimo krv. Sad imamo mare jedan novi moment koji sam naučio među vremenom. Dalje. Ispustimo višak zraka iz sustava. To. Zatvorimo sustav. Znači ovo je centrifuga? To je centrifuga, da, koja će isfiltrirati tu krv. U jednu ide uzorak, na drugu stranu je uteg. Zatvaramo, palimo. I nakon 5 minuta imamo proizvod za koljeno. Imamo nakon 5 minuta centrifugiranja. Imamo pripravak plazme bogate trombocitima, dakle ono što nas zanima je žuto-zelena tekućina koja je mutna, znači plazma u kojoj plivaju trombociti. I sad to izvučemo u gornju špricu. I to će biti dovoljno za aplikaciju u koljeno. Ostatak se baci. Trenutak istine. I sad pronađemo mjesto gdje ćemo ući u koljeno. Evo, 1, 2, 3. Evo. Vas boli? Evo, gotovo. I to je to? I to je to. Da. Ima naljepak. Evo. Mjesto uboda i... Gospođa, treba mirovati sa... Pošteda napora 3 dana, iz razloga što smo dali tekućinu u koljeno, malo smo raširili zglobnu čahuru, pa pacijentica može osjećati zatezanje, tako da 3 dana poštede napora da se tlak unutar koljena smanji i nakon toga povratak svakodnevnim aktivnostima. Je li bilo bolno? Ne, nije bolno, sve normalno. Kao ubod igle pri vađenju krvi? Da, baš neosjetljiv, ne osjeti se, nije bolno. Možete nam reći malo više o tome otkud nam dolazi ovakav način liječenja i koliko je već dugo prisutan u svijetu? Pa, unazad 15 godina u Sjedinjenim Američkim Državama, koje su predvodnica ortopedije u svijetu, se počelo razgovarati o jednom jazu u tom liječenju osteoartritisa, odnosno bolesti propadanja zglobova. Do dan danas nitko ne zna zašto zglob propada.
ako pacijent nije imao neku ozljedu ili nema neku nasljednu bolest, ako živi normalnim životom, svejedno mu zglob propada. I trenutno se u svijetu troši puno sredstava na istraživanje samog osteoartritisa, predvode u tome Amerikanci. Ja sam se prije jedno 2-3 godine pretplatio na jedan američki portal koji prati ortobiologiju, to je novost u svijetu ortopedije, znači jedna od grana ortopedije, intenzivno sam to pratio i odlučio da bi mi u Karlovcu mogli napraviti iskorak i pacijentima u biti ponuditi premoštenje tog jaza između jedne obične blokade koju ljudi primaju i dan danas, koja kratkotrajno 7 do 10 dana vama olakša bolove, do nekih operativnih zahvata, artroskopije, čišćenja koljena, ispiranja koljena ili ugradnje proteze, smo mi odlučili tu u Karlovcu premostiti taj jaz i pacijentima ponuditi uvođenje te ortobiološke metode kao oblika liječenja. I u biti danas, nakon tih 15 godina, je u međuvremenu je i ortobiologija došla u Europu i snažno nastupila, tako da imamo znanstvene spoznaje koje dokazuju djelovanje. Pacijentica Mirjana također je u procesu liječenja novom metodom. Vi ste evo stigli kod liječnika zbog bolova u leđima, jel tako? Tako je. I kuka? I kuka i u leđima. Uh-huh. Evo, primili ste jednu dozu terapije, jel tako? Da, i osjećam lagano olakšanje. Tek jedna doza je primljena. Jer ja sam inače predviđena za operaciju kuka, pa sam se odlučila da probam ovo. Što mislim i uvjerena sam da će mi biti bolje, vidjet ćemo. Kod gospođe car, znači njoj liječimo bolestan zglob koji u biti spaja kralježnicu sa zdjelicom. I nju boli taj lijevi zglob, najviše ju boli kad ona ustaje i kad hoda, kad leži nema bolova, što je karakteristično u biti za bolesnu hrskavicu unutar tog zgloba kojeg mi zovemo sakroilijakalni zglob. Ona je danas došla na drugu aplikaciju plazme bogate trombocitima u sakroilijakalni zglob, primila je jednu i očekuje još sljedeći tjedan jedna injekcija, pa očekujemo u biti kod te pacijentice poboljšanje. Problem kod sakroilijakalnog zgloba je što se on ne može mijenjati. Imate jedan od rođenja do smrti, tako da je tu izrazito bitno da toj pacijentici pomognemo i uklonimo bolove. Što se tiče metode matičnim stanicama, pristupamo u koštanu srž, znači matične stanice se mogu prikupljati ili iz masnoga tkiva ili iz koštane srži. Mi smo se ovdje odlučili za prikupljanje iz koštane srži, gdje u biti u lokalnoj anesteziji, znači pacijent dobije jednu injekciju na mjesto gdje mi ulazimo u koštanu srž, a u koštanu srž ulazimo u potkoljenici, odmah ispod koljena. Tu se taj dio se umrtvi, da pacijent ništa ne osjeti, i onda pristupimo na kost, probušimo kost i u biti ovdje negdje, jel, se ulazi u kost sa iglom i ulazimo u koštanu srž. I onda tu sa jednim specijalnim vakum špricama mi povlačimo tu koštanu srž, i sad ovisi liječimo li kod pacijenta jedno koljeno ili oba koljena, blaži stupanj ili teži stupanj, toliko ćemo mi koštane srži uzeti i stavljamo u specijalnu centrifugu koja je puno drugačija od ove koju imamo za trombocite, i otprilike pola sata treba da ta centrifuga kroz svoja specijalna sita odvoji sve ono što je loše od onoga što je dobro, odnosno matičnih stanica. Procjena je, radovi kažu da je snaga djelovanja matičnih stanica 300 puta jača od trombocita. No, moramo uzimati u obzir i životnu dob pacijenta, jer stariji pacijenti, zna se, imaju manje matičnih stanica u koštanoj srži. Tako da idealni kandidati za takvu metodu liječenja matičnim stanicama su od nekih 45-50 godina života pa do 70. godine života se smatra da ima smisla liječiti matičnim stanicama iz koštane srži. Taj postupak se radi u lokalnoj anesteziji, samo jednom se on izvodi, znači nema ponavljanja, da bi pacijent dobio
dobio punu dozu tih stanica i procjena je da je negdje 2 godine pacijent bez bolova. Bitno je da to koljeno ima malo sačuvane hrskavice. Zato što matične stanice poprimaju oblik stanica u čijem okruženju se nalazi, jel s kim si, takav si. One doslovno tako funkcioniraju, tako da one unutar koljenoga zgloba poprimaju karakteristike hrskavice, iako oni nikada nisu prava hrskavica. Te matične stanice nikad neće postati prava hrskavica, ali oni poprimaju oblik i tamo gdje je hrskavica stanjena, one na tu preostalu hrskavicu navlače vodu. Tako da ta hrskavica koja je, ona se, možemo reći, nabilda. To će dizači utega koji idu u teretanu najjače kao kreatin za mišiće, tako su i matične stanice za tu preostalu hrskavicu. Može se reći da je važno da pacijenti dođu na vrijeme kod liječnika, a da ne čekaju predugo dok im ne nestane hrskavica. Da, bitno je doći na vrijeme. Praktički čim pacijent počne osjećati bolove i već ako se jave bolovi po noći. Noćni bolovi su jedni od prvih znakova osteoartritisa i početka propadanja zgloba i onda bi bilo pravo vrijeme posjetiti ortopeda u našoj bolnici, napraviti specijalne rengenske snimke za procjenu oboljenja zgloba i pacijenta početi pravovremeno liječiti da mu se produži životni vijek hrskavice. Da. Do sada ste već koliko ovih aplikacija, spomenuli ste 300-tinjak aplikacije napravljeno? Da, napravljeno je otprilike 300 aplikacija, znači 3 po pacijentu, računamo 100-tinjak pacijenata do sada prošlo kroz našu dnevnu bolnicu. Pacijenti su zadovoljni, povratne informacije su dobre, prvi kontrolni pregledi su već počeli. Pacijent ima u biti kontrolni pregled kod nas 3 mjeseca nakon posljednje aplikacije trombocita ili 3 mjeseca nakon aplikacije matičnih stanica, gdje onda on iznosi svoje dojmove i kako se osjeća vezano za to koljeno, a u planu je provođenje na jesen je u planu provođenje i kliničkog istraživanja gdje bi onda se pacijentima prije zahvata davala 3 upitnika koji bi oni ispunjavali o tome kako se oni osjećaju, kakve bolove imaju. Onda upitnik nakon 3 mjeseca, nakon 6 mjeseci i nakon 1 godinu dana i onda bi s tim rezultatima u biti pratili pacijente nekih 1 do 2 dana i s tim rezultatima onda izašli u stručnu literaturu mi iz Karlovca. Ko najčešće oboljeva od osteoartritisa? Jesu li to žene ili muškarci? To su češće žene. Isto se uzroka ne zna, smatra se da je zbog estrogena, ali jednostavno osteoartritis nikoga ne zaobilazi. Pa evo, postoje li možda neki naznake kako bismo mogli spriječiti, pogotovo evo, mlađe osobe u nekoj starosti, kako bi mogli spriječiti ovu bolest? Pa u biti tu je najvažnija tjelesna težina, gdje pacijent u biti ako ima 10 kg više od svoje idealne tjelesne težine, 25% više opterećenja ima na svaki koljeni zglob. Tako da pretili pacijenti koji dolaze nama u ambulantu i žale se na bolove u koljenima, kada smršave 10-15 kila, praktički ti bolovi nestaju jer dosta i onda opterećenje manje na hrskavicu koljenog zgloba. Gospodin Ivan je pacijent koji ima promjene na oba koljena zgloba sukladno svojoj životnoj dobi, znači ima ravnomjerno trošenje i lijevog i desnog koljena, te su mu se počeli javljati noćni bolovi i pri svakodnevnom hodu. Došao je na pregled kod nas u ambulantu i odlučili smo se u biti oba koljena liječiti kroz 3 aplikacije plazme bogate trombocitima. Izvršili smo liječenje lijevog koljena i danas je on planiran za 3. injekciju u desno koljeno. I onda bi bila kontrola za 3 mjeseca i očekivano vrijeme djelovanja ove terapije je 1 godinu dana za ovog pacijenta. Ovo liječenje u lijevom koljenu sam zadovoljan. Po noći nisam mogao baš, tako rekući, nikako ni spavati. Koliko me je bolo, kamo god stavite nogu, uvijek je bolio i sad bolove ne osjećam. Sad
Ne može se to izliječiti odmah do kraja, ali kak je sam doktor rekao, tak i je istina. Ovakve nove metode smanjit će broj operativnih zahvata. To je u biti i cilj, jer operativni zahvat u gradnji umjetnog koljena nije savršen. Zadovoljstvo pacijenata nakon ugrađenog umjetnog koljena vam je 78%. Znači, dva pacijenta od 10 operiranih uopće nisu zadovoljni sa ugrađenim koljenom, a to nije ni malo malena niti bezazlena operacija koja sa sobom nosi određene i komplikacije, a i moguće je da pacijent za svoga života potroši to umjetno koljeno, pa mu se mora ponovno ugrađivati drugo umjetno koljeno, koje je onda još veći operativni zahvat, jer revizijski zahvat je veći od prvoga zahvata. Tako da, a što se tiče financijske strane, definitivno je ovo isplativije i za zdravstveni sustav. A s time se slaže i ravnatelj Opće bolnice Karlovac Nik Šantica. Inače, ovo je prva opća bolnica u Hrvatskoj koja uz kliničku bolnicu Merkur obavlja ovakve postupke. Ovakvi zahvati se savršeno uklapaju u ono što mi zovemo personalizirana medicina, što neškodljivije za pacijenta i naravno sa što manje invazivnim zahvatima. U ovom slučaju dajemo onaj izlaz da svaki pacijent ipak što duže održi svoje zdravlje sa svojim, ajmo to tako nazvati, prirodnim i ekstremitetima i koljenima, kukovima ili bilo kojim dijelovima lokomotornog sustava na koji se ovi postupci odnose. S strane, to je i financijski povoljnije naravno za bolnicu, jer automatski čim nije akutni pacijent i ne leži u bolnici, kroz dnevne bolnice se to i mora obavljati sukladno onome što bolnica kao i bolnica Karlovac, ali i sve druge bolnice imaju kao obavezu kroz projekt dnevnih bolnica, i to je nešto što u budućnosti definitivno još moramo i pojačati. Od rujna planiraju krenuti i s liječenjem pacijenata pomoću masnih stanica, napomenuo je dr. Dražen Tufeković. U nekom mjesecu mi ćemo krenuti ponovo kod nas uzeti, gdje se masne stanice uzimaju iz područja trbuha i da se isti postupak kako sa trombocitima iz venske krvi, iz matičnih stanica koštane srži, također možemo i raditi iz masne stanice koje vadimo iz područja trbuha. Uh-huh. Učinkovitost bi trebala biti jednaka, pretpostavljam. Čak u nekim istraživanjima učinkovitost je sa masnim stanicama i bolja. S doktorom Čačićem vjerojatno ne bismo razgovarali o novim metodama liječenja da je upisao glumu, a ne medicinu. Naime, gluma mu je, kaže, bila prva želja. Imao sam želju ići na Akademiju dramskih umjetnosti, no zbog loše financijske situacije u obitelji nismo mi mogli roditelji financirati pripreme za prijamni ispit gdje vam je nužno da unajmite profesionalnog glumca koji će vas pripremati za prijamni ispit. Roditelji mi to nisu mogli priuštiti, pa sam se onda sam pripremao za medicinu. Evo, tako da. Je li vam sad žao što niste ipak glumac? Ne. Ne, sada više ne bi ovo zanimanje mijenjao ni zašto. A da sam u međuvremenu požalio ovih 10 godina, pa bilo je dosta teških trenutaka, puno odricanja od sudstva, od kuće, od obitelji, tako da bilo je puno teških trenutaka. Koliko sad već radite ovdje u Općoj bolnici? U Općoj bolnici Karlovac radim 3 godine. Uh-huh. A u medicini ste koliko? U medicini sada 7. godina gdje radim kao liječnik. Liječnicima želimo puno uspjeha u daljnjem radu, a pacijentima što manje tegoba. Hvala na pozornosti i doviđenja. I can do anything. I can reach any goal today. I can do what I want. I can be what I want.